lijepa, draga, slatka sloboda. Jako lijepo biti na slobodi. Nisam osuđen u BH, osuđen sam u mojoj državi koju sam stvarao. Dakle, smatrate li danas, kao što ste govorili u početku čitavog procesa protiv vas, da je sve ovo na neki način politički motivirano, da su se pojavili određeni vaši neprijatelji u Republici Hrvatskoj koji su vas željeli vidjeti iza rešetaka? Bila je dilema da li će krenuti i me pokušati kompromitirati na onom gospodarskom polju, znate one opuzene priče, te pretvorba, kriminalizacija po tom gospodarskom pitanju, ocijenili su da im to ne drži vodu, onda se jedna struja založila da krenu na ovo i da odrade taj dio posla na taj način. Jer sami ste rekli, ukoliko vas na granici pritvore, da ste spremni i na to. Treba velika motivacija da dokažete svoju nevinost, ako ste spremni i tako dalje. Pa čujte, ako sam izdržao, ova situacija u kojoj se ja nalazim praktično traje evo, već skoro punih 10 godina. HDSSB je regionalna stranka koja je smetala i lijevima i desnima. Dakle, nismo bili miljenica ni ljevice ni desnice. Da, jeste li očekivali pobjedu kandidatkinje HDZ-a u konkurenciji Ive Josipovića? Dakle, nisam se ja zanosio time da će profesor Kujundžić ući u drugi krug ili ne znam ja što, postići ne znam kakvi rezultat. Normalno je da svaki kandidat u sklopu svoje kampanje viče ja ulazim u drugi krug, to je normalno razumljivo. Ali ja sam realno procjenjivao, mislim da sam realno procjenjivao, da ne budu ispod 10%, da je to izvrstan rezultat. Dakle, nismo sudjelovali ni u javnoj, ni u nejavnom dijelu kampanje, čujem ja, pratim, čitam, te HDSSB stavu uz Josipovića, te HDSSB stav, radi protiv Kolinde, to su najobičniji glasni. Vrijeme nosi svoje, ljudi počinju razmišljati u skladu sa vremenom u kojem živimo, a to je 21. stoljeće, a što govori i pokazuje i sam povratak Šešelja u Beograd, kad je on dolazio u Beograd, odnosno vraća se u Srbiju, pa je mislio da, Bog zna šta, ne znam, da Srbija živi u vremenu prije njegova odlaska u Hagu. Kako vi mišljenje imate o današnjem položaju Hrvata u Bosni i Hercegovini? Je li njima treba treći entitet ili što im ovdje zapravo treba? U vašoj knjižnici ovdje iza vidim jedan naslov knjiga Tito, strogo povjerljivo. Kako mišljenje imate o Josipu Brozu Titu? Nedvojbeno, bez dileme, tipujem na dr. Franje Tuđmana kao najvećeg državnika u povijesti hrvatskog naroda, a što će se pokazati u narednih 5 ili 10 godina, gospodin pokojni Meštović kaže, predsjedniče, šta vam radi onaj razbojnik dolje? Kakav razbojnik? Nije dozvolio da ga se tako kvalificira. 90. godine nama bilo potrebno jedinstvo. Dakle, pomirba, makar ona deklaratorne prirode, pomirba, opća pomirba hrvatskog naroda, ljevice, desnice, sinova, partizana i ustaša, da bi došli do konačnog cilja neovisne suverene hrvatske države, jer je bilo potpuno jasno, odmah, od proljeća 90. još dok izbori nisu završili, da to neće ići tako lako i da to neće ići mirnim putem. Perković je od 90. godine prema, recimo, do 95. do Oluje, dok je bilo potrebe, odigrao jednu pozitivnu ulogu u stvaranju hrvatske države. To mu nitko ne može osporiti. A što je bilo do 90. godine, ja u to ne ulazim, odnosno ja to ne znam. Ko je mogao pretpostaviti da se u koži Ive Sanadera krije takav jedan monstrum, jedna takva nemoralna osoba koja je u stanju popljačka državu, uništiti gospodarsku supstancu cijele države, cijele nacije, baciti naciju na koljena u gospodarskom smislu, radi osobnih interesa, radi koji desetak, dvadesetak, tridesetak milijuna eura, prodati praktično dušu, vragu i zemlju. Da. Dakle, kad ti dođeš kod njega u ured, imaš tri stola, mali stol za sjedit, pa koverecki stol, pa pisaći stol, na nijednom od ta tri stola nema ni jednog komada papira, pa ti vidiš da taj čovjek ne radi ništa, da njega posle ne zanima uopće. Pa logično je bilo da jedna trloga, evo ja se došli iz zatvora, pa pun stol papira. Ne, a on, premijer koji radi svoj posao, pa ako ništa drugo, zanimalo bi ga ta izvješća policijska, ko je šta rekao, pa da to čita. Da, tako da sam ja vidio da taj čovjek, da je to jedan blefer bez pokrića, da niti ga šta zanima, a niti šta zna. Evo Šeks, moramo sad jedan komentar za njega. Toliko dugo traje također u tome HDZ-u, prošao sito i rešto, što o njemu možete kazati? Ja čovjeka bi gledao samo nazad, mogao bi samo se baviti prošlošću.
želim od izlaska iz zatvora prema naprijed i prioritet mi je, dakle, dovesti tu pravnu bitku do kraja i dati svoj doprinos u ošušavanju same moje stranke HDSSB. Hvala vama, hvala vama što ste došli. Drago bi bilo razgovarati s vama i podijeliti mišljenje evo nakon 5 godina zatvora. Hvala još jednom. Hvala. Ovo je poklon i uspomena na moje uzničke dane u mostarskom zatvoru, ali što je simpatično da je to poklon baš načelnika zatvorske straže iz osječkog zatvora. Tako da to mi je donio za poklon. I to sam donio kao uspomenu iz ove mostarske ćelije. Evo, tu sad nek stoji za buduće generacije i pokoljenja.